poštovani gledatelji dobar dan emisija nedjeljom u dva e, ovo će biti još jedna emisija u kojoj će se malo moralizirati istirivati mak na konac stražiti pravdu u zemlji u kojoj je u mnogim segmentima pravde baš i nema danas je s nama vođa SDP-a, peđa grbin koji je nešto zabrljao a ja ću se kao voditelj postavljati kao moralna vertikala i to prvenstveno u ime javnosti koji će prozivati grbina imam malu dvojbu što bi ta javnost u čije ime danas progovaram učinila da je na grbinu u mjestu bili uzela povlastice koje se nude, ali ću tu dvojbu zanemariti jer bi to značilo da relativiziram problem i štitim Grbina, a to mi se naravno nikako ne da. Kao i stotinu puta do sada, eto maske pravednika i krenimo da se pozovem na Michaela Buffera, let's get ready to rumble. Predsjednik SDP-a, Peđa Grbin, danas je s nama. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav cijenjenim gledateljicama i gledateljima. A, jel vas uzdrmala afera odvojen život? naravno da nije ugodno i lagao bih kad bih rekao da je bilo lijepo čitati sve te napise i odgovarati na sva ta pitanja ali ja sam javna osoba i kao što ste rekli uvodno ja od odgovora na ta pitanja nemam pravo pobjeći a Kažu neki vaši oporbeni kolege, nakon ovog Peđa Grbin više ne može biti premijer. Toliko se ukaljao ovom aferom. Što vi kažete, imate li i dalje, a pričat ćemo i o mogućnosti prije vremenih izbora, imate li i dalje ambiciju biti premijer? Naknadu o kojoj govorimo u ovom trenutku prima nešto više od 80 zastupnika. Naknadu o kojoj govorimo isplaćuje Sabor na temelju zakona i saborske odluke. Ona nije nezakonita, ona nije nedopuštena. Inače, ja sam se te naknade sam odrekao prije nego što se o svemu tome počelo pričati. Ali svjestan sam kako to izgleda i znam da u ovom trenutku kao političar, ali i kao čovjek, moram napraviti dvije stvari. Jedna je inzistirati na tome da se ovo pitanje uredi i da oko ovoga više ne bude nikakvih dvojbi, nedoumica ili ovakvih emisija za bilo koga drugoga. To je moja obveza kao političara. SDP je inače ukidao povlaštene mirovine, SDP je ukidao i parkinge koji su bili u garaži, u Tuškancu i tako dalje. SDP se borio protiv tih povlastica. SDP će to činiti i u buduće i zato smo već ovaj tjedan pokrenuli inicijativu da se to promijeni, da se to svede u nekakve realne okvire i da se ovo pitanje uredi. Je li to međutim, pranje savjesti? Prije postoji nego što kažete do kraja, prvo sam vas pitao, i dalje premijerska pozicija, vi ste krenuli odgovarati od ostraga, odgovorite mi na ovo pa ćemo onda ići dalje. Međutim, postoji nešto drugo što moramo učiniti kao čovjek, a to je vratiti ovaj novac. Uh -huh. I taj novac neću vratiti u proračun, nego ću ga uplatiti u dobrotvorne svrhe. Zašto? Zato što nije primljen nezakonito. A što se tiče ovog drugog, da, dok god sam predsjednik SDP-a, uh -huh. moja obveza koja proizlazi iz te dužnosti koju obnašam, biti i kandidat za predsjednika vlade Republike Hrvatske. Međutim, hoću li to biti ili ne, odlučit će građanke i građani na izborima koji, i tu da se nadovežem na još nešto što ste spomenuli, moraju biti što prije. Jer ove afere koje u ovom trenutku potresaju Hrvatsku, su tolike da je došlo vrijeme da se mandat vrati građanima i da građani odluče. U ostalom, to smo mi iz SDP-a, to sam ja osobno poručio već jučer. O kolikom se novcu radi koji ćete vratiti i gdje ćete to uplatiti? Dakle, iznos o kojem govorim je otprilike 50 tisuća kuna. Uh -huh. Uplatit ću ga u dobrotvorne svrhe. U ovom trenutku ću, odlu odnosno odlučujem o, o, o instituciji koju ću ga donirati. Kod vas se radi o naknadoj pameti. Ne vjerujem da biste to napravili da vas kolegica Željka Godeć nije prozvala u svom tekstu opravdano. Zašto ste uzimali naknadu za odvojen život kada živite sa svojom obitelji u Zagrebu? To je u stvari glavno pitanje. Dakle, ne radi se o naknadnoj pameti. Radi se o odluci koju sam ja već donio. Dakle, ja sam prije nego što je taj tekst objavljen... Novac. Ne, ne, ne. Govorimo o tome. Ja sam prije nego što je taj tekst objavljen donio odluku da to više ne trebam primati i to sam od sabora zatražio, da mi se taj novac ne isplaćuje. To je bila moja odluka, na nju me nitko nije natjerao. Međutim, ja sam svjestan kako ljudi reagiraju na ovo u državi u kojoj je svaka kuna problem. I naprosto nije fair da ja taj novac zadržim. A zašto nije ste fair. to sad shvatili? Nije fair. Pa ne, jednostavno... ne, ali kažete tisuća pa kuna, to nisam znači to da ste sad. ih uzimali do, dobar niz godina tu naknadu. Zašto to nakon prvog, drugog, trećeg puta, jer vi morate ispuniti naknadu za odvojen život, dakle nekakav zahtjev, je li tako? Zašto to prvi put sebi niste rekli, Peđa, pa to ti ne pripada? Dakle, što se tiče naknade za odvojeni život, ponovit ću, sam sam tražio da mi se ona prestane isplaćivati. Međutim, nije fer da ju zadržim. Da li je to bila greška? Reći ću da, bila je greška i nisam ju trebao primati. Sada je to potrebno ispraviti. Zašto vam je tako dugo trebalo da shvatite da je to greška? Radi se o nečemu što je zakonito. Radi se o nečemu što se isplaćuje zastupnicima, rekao sam, njih više od 80. Radi se o nečemu što je uređeno odlukom. Ja smatram da nije fer da taj novac zadržim. Ne zato što je on meni nezakonito isplaćen, nego zato što to naprosto nije korektno. Jeste li vi u stvari prevali, prevarili javnost, a varka je u tome da živite u Zagrebu, a ne u Puli, i na temelju lažne prijave u Puli vi ste ostvarili pravo na taj, taj novac, pa je sve zakonito. Tu, tu se u stvari, ako krenemo od toga, onda se radi o varki, prevari Svaka informacija o mojem životu je javna mm -hmm. i javno dostupna. Sam ih objavljam. Objavio sam informaciju o svojem imovnom stanju. Prvi put kad sam ušao u Sabor 2011. i onda nekoliko puta, nem, nemam točan podatak koliko puta, ali negdje oko deset puta do sada. Kada sam se vjenčao, ta informacija bila javna. Kada sam postao otac, ta informacija bila javna. U mojem životu nema gotovo ničega što je tajno. Informacija o tome da primam naknadu za odvojeni život je objavljena s moje strane u mojoj imovinskoj kartici i od strane Hrvatskog sabora više puta. Ja sam političar koji je svoju političku karijeru započeo u Puli. Tamo izlazim pred građane koji me tamo biraju u Hrvatski sabor četiri puta. Zašto me biraju? Jer predstavljam taj kraj. Predstavljam svoj grad, predstavljam svoje, ne samo znance, nego ljude s kojima komuniciram o problemima koji se odnose na taj grad. Pula je jedan od gradova u kojem živim. Jeste Pula li, i Zagreb. Jeste li od srijede kada ste imali presicu i kada ste govorili o ovoj temi doznali gdje živite? To je, uh, to je jedno pitanje koje proizlazi upravo iz ovog što vam sad govorim. Dakle, ja živim, imam prebivalište u Puli, a dužnost saborskog zastupnika obavljam u Zagrebu. I moj je život između ta dva grada. U ovom trenutku je težište mog života u Zagrebu. I zato sam smatrao, kada je to postalo definitivno, da će to tako biti na određeno vrijeme. A to određeno vrijeme je mandat na kojeg se biram. Mandat kojeg mi povjeravaju građani, u tom trenutku sam zatražio da mi se ta naknada ukine. Je li paradoksalno da ste izjavili da ne znate gdje živite, a želite biti premijer? Mnogi ljudi su postavili, pa čak i metaforički pitanje, taj čovjek ne zna gdje živi. Dakle, i formalno i metaforički. Ne znam u kojoj državi živi i ne zna ni gdje živi. E pa živim kako u... možete biti premijer danas, sutra? Živim u Hrvatskoj. Mm -hmm. To znam. I tekako. I to svi znamo. Mm -hmm. Živim na relaciji između Pule i Zagreba. I kada kažem da ne znam gdje živim, onda naprosto govorim o situaciji koja za mene kao čovjeka koji je između ta dva grada proizlazi. I ne mislim se pravdati oko toga. Kada imate adresu... Ne, ne morate svi dva... pravdati, samo ne, ne, ne gdje vam je prebivalište. Moje prebivalište je u Puli. A zbog mandata u Saboru, boravim u Zagrebu. A mogu li vas podsjetiti što je definicija prebivališta, a što boravišta za prebivalište? Kaže da je to mjesto u Republici Hrvatskoj na koje se osoba nastanila radi ostvarivanja svojih prava oveze i tako dalje, vezanih uz životne interese kao što su obiteljski. Gdje su vama obiteljski interesi? Moji obiteljski interesi će danas. i zato sam i donio odluku koju sam donio o tome da zatražim da mi se ta naknada ne isplaćuje, danas pretežito u Zagrebu. Obiteljski, dakle, to smo riješili. Profesionalni, to znamo da su u Zagrebu, vi ste saborski zastupnik, a, sjedište parlamenta je u, u, u Zagrebu. Dakle, to je to. Ekonomski, zrađujete u Zagrebu. I uspunjavate sve pretpostavke, da sad ne govorim socijalni, kulturni i tako dalje, ne znam gdje idete u kino, kazalište i to, ali vi ostvarujete sve pretpostavke da imate prebivalište u Zagrebu. Zašto se ne prijavite u Zagrebu? Zato što sam političar iz Pule. Zato što je to grad gdje sam rođen. Zato što znam, ali je to ne ispunjavate grad... pretpostavke. To što Ispunjavam. ste vi emotivno dakle, vezani uz Pul to nema veze. Ovo nije pitanje emocije. Ovo je pitanje i predstavljenosti. Zar želimo da svi političari budu isključivo jedino Zagrepčani ili i drugi krajevi Hrvatske imaju pravo da budu predstavljeni u Parlamentu u Ne, ovdje? oni koji žive u Puli nek budu, imaju prebivalište u Puli ili u gdje već. Ali kako ja mogu Tu, Da se, da se ja razumijemo ja mogu, to vrijedi i za Frku Petešića. Ali kako ja mogu obnašati... Čovjek ne živi na dugom otoku, a ima prebivalište prijavljeno na dugom otoku? Ali Vi ne kako mogu obnašati imate? dužnost zastupnika i predstavljati istovremeno svoj kraj ako s njime nisam vezan. Ne mogu. Ja jesam vezan sa tim krajem. Ja predstavljam i svoj kraj, i svoj grad, i svoju županiju u Hrvatskom saboru. Dakle, i drugi krajevi, osim Zagreba, imaju pravo na predstavljenost. Kolegica Maja Severa napravila je prilog o povlasticama vas saborskih zastupnika. Da vidimo što je u tom prilogu, pa ćemo nastaviti dalje razgovarati o ovoj temi, a onda idemo na drugi tem. Kajina. Prošlo je deset godina od kad je uz objašnjenje da ne želi biti štupida Iskoristio povlasticu, na jedan dan se umirovio i osigurao povlaštenu mirovinu. Pa ja ne znam nikog tko to ne bi napravio, ja ne želim biti jedini naivac. Deset godina poslije pobjedio je na lokalnim izborima i danas je gradonačelnik Buzeta. Arsen Bauk prije nekoliko mjeseci u raspravi o kidanju članarina za HGK zastupniku Hrebaku je poručio. Ne možete biti i pošten i hreben. Hvala. Ovih dana saznajemo da je samo koji mjesec nakon te izjave zatražio povlašteni parking. Grad ga je odbio. Ne možeš biti pošten i imati parking. Predsjednik njegove stranke, Peđo Grbin, godinama je uzimao naknadu za odvojen život, iako sa suprugom živi u Zagrebu. Mene je doista čudno da neki opozicijski političari, prvenstveno predsjednik SDP, nisu u nekom trenutku procijenili da bi im tih tisuću kuna mjesečno i to ne svaki mjesec moglo u jednom trenutku postati dosta ozbiljan politički problem što je Grbin upravo postao. SDP-ovci nas ovih dana pokušavaju uvjeriti da im je ono neko malte ne ih prisilio da ostvaruju tu naknadu za odvojeni život, što je naprosto ono jedna tragikomična bedastoća, jer te zahtjeve kao što ovdje vidimo ispisuju oni sami. Željka Godeć objašnjava da je ta naknada za odvojeni život jednostavno preuzeta i da se nije uzelo u obzir da zastupnici već imaju plaćene putne troškove, stanarinu, režije. Gdje se onda vi penjete mjesečno dakle, na dvostruko, trostruko, pa možda i više, četvorostruko, prosjek plaće u Hrvatskoj. I to najviše iritira ljude. Dakle, ta jedna, jer se stvorila politička kasta koja jako dobro živi od politike. I problem je što, dakle, postoji jedan veliki broj ljudi koji izvom politike nisu ostvarili ništa. Niti stručne, profesionalne, znanstvene, sportske, poslovne, nikakve druge rezultate. Jedina životna referenca im je to što su članovi stranke i što su dospjeli eto, u predstavničko tijelo. I većini je to normalno. Kad sam pitala predsjednicu odbora ovih dana, Nadu Murganić, reagirala je na isti način na koji je reagirala kad je kao ministrica komentirala slučaj nasilja u obitelji Alojzija Tomaševića, tako vam je to, tako vam je to u, u braku, a sad ispada da je tako to u Saboru. Mislim da bi odbor zapravo trebao raditi svoj posao. Mislim to što je netko ispunio zahtjev, još uvijek ne znači da zadovoljava te kriterije i uvjete. Sad ćemo gledati hoće li mjesec dana biti razlačeni grbin i bauk kao što su razvokli zvonka. Biće razvlačeni, ali to ne umanjuje problem Frke Petešića, koji je da bi dobio povlasticu i stana korištenje u prijavi prebivališta pod materijalnom i kaznenom odgovornošću naveo da se nastanio na dugom otoku, iako živi u Zagrebu. Od oporba bi trebala biti alternativa, pokazati neke druge obrasce ponašanja evo ispostavlja da svi pokazuju iste i da u tom smislu politička kasta nema, nema razlika među, među njima, dakle to su vrlo rijetki možda pojedinci koji nešto naprave, ali kad se gleda cijeli taj politički sloj očito je da svi funkcioniraju na isti način. Hoće li se što promijeniti? Trebalo bi očito revidirati trenutne povlastice naših političara i svesti ih u neke realno, ekonomsko i društveno prihvatljive okvire. Bauk je najavio da će uputiti zahtjev za, za ukidanje odredbe od nakladi za odvojeni život. Nekako vjerujem da će Grbin podržati taj prijedlog. To je problem kojeg se on neće lako riješiti u svojoj političkoj karijeri, pogotovo ako ostane predsjednik SDP-a, jer će mu sigurno politički protukandidati nabijati na nos tu situaciju, iako su u HDZ-u, naravno, rutinski također uzimaju te naknade ljudi koji nisu odvojene od obitelji. Recimo, gospodin Đakić, on je rastavljen, ima tri sina koji su svi stariji od 20 i 30 godina. Klarić smatra da je na SDP-u da razmisle trebali tražiti od Grbina da odstupi s mjesta predsjednika SDP-a. Željka Godeć smatra da slučaj nije završen, da Grbin nije odgovorio na ključna pitanja. Pa ja mislim da bi trebalo konkretno istražiti slučaj Peđe Grbina do kraja i naprosto ustanoviti da je u njegovom slučaju došlo do teškog krešenja i zloupotrebe te materijalne odredbe koja je diskutabilna sama po sebi, a pogotovo je dis diskutabilna kad čovjek sa suprugom koje je zaposleno u Zagrebu traži naknadu za odvojeni život. Mislim da bi Peđa Grbin trebao vratiti izračunao sam, 94.300 kuna. Ja mislim da mi od peđe Grbina još uvijek <gled> nismo dobili odgovor što se promijenilo od nove godine da bi on zapravo povukao uh, taj zahtjev. Poštovani gledatelji, nas opet u studiju emisije Nedjeljom u dva. Nastavljam na pitanje kolegice Godeć. Što se promijenilo u stvari kod vas od nove godine da ste odlučili da više nećete podnositi zahtjev za odvojeni život? Kao što sam rekao, to je bio trenutak u kojem smo donijeli odluku i u kojem je bilo potpuno jasno da za jedno određeno vremensko razdoblje apsolutno težište našeg života prelazi u Zagreb. Sasvim iskreno i otvoreno vas moram pitati, zašto vam je trebalo četiri godine a, da shvatite da nas lažete? Da a, živite u Zagrebu, a, a prijavljeni ste u Puli? Dakle, ja ću ostati prijavljen u Puli i dalje, zato što je to moj grad. Prebivalište Unapod je... tome što formalne uvjete ne ispunjavate. Moj... Gledajte, sutra mogu biti raspisani izvanredni parlamentarni izbori i trebali bi biti. Građani će na njima odlučiti hoću li ja dalje obavljati svoj posao. Ako ne budem izabran, ja istog trenutka odlazim u svoj grad i nastavljam živjeti tamo. To je grad s kojim sam neraskidivo povezan i ne dopuštam da mi tu vezu bilo tko dira. Međutim ovdje govorimo o jednoj naknadi koja je zakonita koja proizlazi iz jedne odluke koju je donio Hrvatski sabor, koju koristi 80 i nešto zastupnika i koju je potrebno promijeniti. To je potpuno jasno. Dobro, ali, jednom... ali mnogi od njih kažu mi ne muljamo kao grbin. Mi zbilja živimo tamo u tom mjestu odakle dolazimo niti u na Niti jedna informacija o mojem životu nije uskraćena, niti jedna informacija o mojem životu nije prikraćena i niti jedna informacija o mojem životu Nekad bih bio sretniji da to nije tako, ali sa poslom kojeg sam se prihvatio tako mora biti, nije nejavno. I tako će biti i dalje. Kako ste došli do izračuna tih 50 tisuća kuna? Rekli ste, kolegica Godić kaže, 94.500 kuna. Ako je, sporan, pri... ako je sporan trenutak, a sporan je trenutak od kojeg živim sa svojim suprugom, onda je to od tada. 2017. kada ste se oženili? Odnosno razdoblje prije toga kada smo počeli živjeti zajedno, to je Ajde 11. Da završim. mjesec 2016. Ajde i da završim s ovim, jer sam više puta ponavljao, ali to i često u emisijama radim. Shvaćate li da ste time faktički sad priznali da vi živite u Zagrebu već pet godina, a nije vam više prebivalište u Puli, premda tvrdite drugo. Dakle, moje prebivalište... Priznali ste to, ne, formalno odustajanje moje pre... od ovog zahtjeva. Moje prebivalište je u Puli. Dobro, ne, ne priznajete. Ok, idemo Dobro. dalje. Je li to sad pranje savjesti pokretati inicijativu za, za izmjenu pravilnika kada to radite vi i gospodin Bauk? Nije pranje savjesti, nego je nešto što je očito... to gospodin Bauk i vi. Nešto što je očito nužno. Dakle, što da se sad pokrijemo ušima i da se pravimo da ovo treba ostati na A Možda nekom drugom da prepustite da, da to napravi ako ste se vi, vi već uhvaćeni sa prstima to, u pekmezu. To je nešto što također ne bi bilo fair. Dakle, ako je nešto tvoja odgovornost, onda je to tvoja odgovornost napraviti do kraja. Uhićenje ministra Horvata je nova tema. A, što sada? A, jučer smo bili svjedoci svega ovoga što se dogodilo. Inače, razgovarali smo tu prije emisije ovo je zbilja turbulentan tjedan. Ja čak kada sam vas nazvao emisiju, prvotna nakana je bila da razgovaramo o vladinim mjerama koje će pomoći ljudima u energetskoj krizi. Međutim, od toga se sve ispretumbalo. Naravno da ćemo razgovarati i o tome. Što sada nakon uhićenja ministra Horvata? Odnosno privođenja? Ovo nije pitanje samo ministra Horvata i samo privođenja jednog ministra. Ovo je pitanje rada čitave vlade. Ali dopustite mi prije nego što pređem na to da izrazim sučut predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću i njegovoj obitelji na gubitku kojeg su danas pretrpili. Međutim, ovo je pitanje odgovornosti rada vlade. Ako pogledate ono što uskok formalno stavlja na teret, ne samo gospodinu Horvatu, nego i pomoćnici gospođi Mandac, što po onome što je objavljeno, izgleda da se stavlja na teret i potpredsjedniku vlade, gospodinu Miloševiću, bivšem ministru Tolušiću, pa onda još jednom državnom tajniku, ravnateljici ureda. Ovo je sustavan način kojim se pogodovalo određenim ljudima koji su na neki način vezani bilo sa Horvatom, Tolušićem ili nekim trećim. Dakle, ovo je sustav. Ovo je sustav koji je razvijen do te mjere da je ministar bio upozoravan da se povlastice odnosno u ovom slučaju potpore ne smiju davati na taj način od svojih suradnika ali on to svejedno činio i dalje do te mjere da je od Marića tražio da se osiguraju dodatna sredstva u proračunu za to. Ovo je sustav. Sustav koji je obuhvatio velik broj ljudi u Vladi. I sad Plenković je za to ili znao pa tolerirao, ili je dopustio da se tako što događa jer ga je bila briga? A jučer ste govorili o diktaturi Andreja Plenkovića. Stojite ili i dalje ovaj, pri tome da se, da se radi o diktaturi? Izađe van informacije o tome da se vodi kazneni postupak protiv ministra. Predsjednik vlade u tom trenutku više ne govori o odgovornosti, niti o tome kako da se ta odgovornost popravi, kako da se ono što se dogodilo otkloni predsjednik vlade u tom trenutku govori isključivo i jedino o tome da je on imao dobar tjedan, pa je onda pitanje da li to netko namjerno radi da mu dobar tjedan uništi i govori o tome kako je to napravljeno u subotu ujutro i postavlja pitanje zašto. I onda u zemlji u kojoj je povjerenje u institucije dovedeno na najniže moguće grane, koristi tu priliku za napad na institucije kako bi skrenuo pažnju sa sebe i onoga što se događa u vladi Republike Hrvatske. Dobro, e jučer. To je nešto što se u demokratskom društvenom uređenju ne bi smjelo raditi. Moram priznati da je jučer bilo tužno slušati premijera kako se hvata za tajming kao da Dorh i Uskok ne rade vikendom ili malte ne imaju godišnji odmor. Ali kad vas pitam ovo o diktaturi, možda prejaka riječ. Diktatura bi bila da je sva vlast u rukama jednog čovjeka, to pretpostavljam da je Andrej Plenković, i da nema nikakve institucionalne mogućnosti da mu se ta vlast na neki način oduzme. Međutim, postoji. On za sada nije vlast u rukama jednog čovjeka, on ima i dalje podršku koliko je sam rekao koalicijskih partnera, a i na ove ili one načine može doći do prijevremenih izbora. Razgovarat ćemo o tome, mislite li i dalje da je to diktatura ili. Kao što sam rekao, ovo je način i nastup koji ide prema tome i otvara vrata. A na svima u našem društvu je da to spriječemo. To ne smijemo dopustiti. I zato na takve pojave treba upozoravati. Jučer je on djelovao izrazito ljutito. Dakle, premijer kad je govorio o Dorhu. Mislite li vi da je to zbog toga što nije znao da se vodi istraga protiv ministra Horvata i što je to očigledno doznao iz novina ili radija, televizije ili čega već? Način na koji je on doznao hmm. za tu istragu je nešto što u ovom trenutku niti vi, niti ja ne znamo. Ne znamo na koji način je za to doznao. Ne znamo da li je ovo možda situacija koja njemu, kao što je u nekim medijima već objavljeno, odgovara da se riješi jednog nepopularnog A, i ima ministra. I ima, i ima, i, ima i takvih uh, indicija. Ali to je nešto što treba izvući i raščistiti do kraja. I upravo zato smo mi u SDP-u inicirali da se već sljedećeg tjedna pred nadležnim saborskim tijelima, pred odborom za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, ako treba, ili pred odborom za pravosuđe, oba dva tijela su za to prihvatljiva, provede rasprava i zatraži očitovanje glavne državne odvjetnice da li se ovdje radi o nekim vanjskim pritiscima, da li je tajming nešto što je naložio neko drugi, da li je predsjednik vlade za ovo znao, je li trebao za ovo znati i tako Što ovo su, se evo mora recimo raščistiti. kažete i sami da, da vas uh, zanima funkcija premijera da ste premijer a ne znam uh, netko od vaših ministara je uhićen a vi nemate pojma o tome uh, biste, li se, biste li se osjećali razočarano mislite li da premijer treba znati ako mu se uhićuje ministar da mu to treba netko dojaviti postoje dvije različite situacije jedna je situacija gdje se radi o takvom nezakonitom ponašanju, postupanju koje bi moglo direktno naštetiti nacionalnoj sigurnosti. Mislite li da je tada, ovo, ovo tada, slučaj kod ministra tada, Kovata, prema onome što znamo? Tada premijer mora saznati što je moguće prije kako bi takvu osobu uklonio iz sustava. Ako recimo u vremenima krize, a nažalost mi se danas nalazimo u permanentno već zadnjih nekoliko tjedana, uh, permanentnoj situaciji da rat, samo jednu državu dalje od Hrvatske može izbiti, ako se odnosi nešto, što bi utjecalo na nacionalnu sigurnost, što bi bilo vezano s time, ili što bi bilo vezano sa ugrožavanjem energetske sigurnosti ili bilo čega drugoga, onda bi premijer to morao saznati da takvu osobu isključi sustav. Čini li, ovdje, li vam se da je to slučaj ovdje? Ovdje, da. ovdje? ovdje se radi o nečemu što, po mojem dubokom uvjerenju, je nadležnost Dorha da postupi što je moguće prije i da provede zakon do kraja bez ikakvih upliva utjecaja ili bilo čega drugoga sa strane. A kada premijer traži objašnjenje, onda to objašnjenje od glavne državne odvjetnice ne smije biti dano u četiri oka, nego mora biti dano pod svjetljima reflektora javnosti. Do one mjere koja predstavlja tajnost. Dobro, ali i sam daje... njegov jučerešnji pritisak mm -hmm. na, na šeficu Dorha, gdje je on spomenuo da li smo vam podršku, a eto sad, što nam radite na neki način ovaj, implicira da, da se on ne libi niti niti ovaj, javno prozivati šeficu Dorha, a ko zna kako stvari funkcioniraju u četiri oka. Ali ono što to što želi ste spomenuli pitati... zvuči kao ucijena. E, ali ono što, pa da, čim se spominje, dali smo vam podršku. To je trebalo biti izostavljeno. Ali ono što sam vas htio pitati, prije dva mjeseca, kada govorimo o, o šefici Dorha, vi ste tvrdili da Točno. Zlata Hrvoj Šipek mora otići. Točno. A, bio je povoda, bila je povoda fera software. A, nakon ovoga trebali otići? Dakle, ono što smo tada rekli i iza čega apsolutno stojim je da je potpuno neprihvatljivo da se događa sljedeće. Prvo, se javnosti plasiraju netočne informacije vezano oko uloge Europskog ureda javnog tužitelja. Onda nakon toga saznajemo da bez Europskog ureda javnog tužitelja Hrvatska tijela ne bi pokrenula postupak za koji je u medijima objavljena gotovo svaka, ako ne i svaka relevantna informacija na temelju koje se može barem pokrenuti kazneni postupak, ako već ne i dovesti do epiloga pred sudom. Dakle, tamo smo imali dvije situacije. Prvo, da bez intervencije iz Brisela se ovaj postupak ne bi vodio do kraja, odnosno čini mi se da je u Luksemburgu sjedište Europskog ureda. I drugo, da se kada su te informacije počele iznositi, izlaziti u javnost, da se iz ureda glavne državne odvjetnice, lasiraju netočne informacije dakle dvije konkretne stvari zbog kojih sam tada a i danas dijelim to mišljenje u konkretnom slučaju smatra da je to neprihvatljivo Dobro, ali je zbog kojeg se mora... ali uh, okolnosti se mijenjaju. Treba li ona sad otići u situaciji i stojite li i dalje iza tog zahtjeva kada imamo novu istragu? Uh, treba li Zlata Hrvoj Šipek dovršiti istragu uh, kao čelnica Dorha koji su pokrenuli protiv ministra Horvata? Prvo I, i osnovno, protiv ljudi koji prvo, prvo i osnovno tu istragu ne vodi glavna državna odvjetnica, već ju vode uh, državni odvjetnici koji su raspoređeni za taj slučaj. Državni odvjetnici moraju moći postupati bez obzira na to tko je na čelu Glavnog, odnosno Mislite li da bi bilo oportuno državni? u ovom trenutku da ona ode? Mislim da je ona trebala otići prije dva mjeseca zbog načina na koji je postupila, odnosno zbog načina na koji je državno odvjetništvo postupalo u predmetu žalac. Zbog činjenice da se u javnosti išlo sa netočnim informacijama i zbog činjenice da nam je trebala intervencija izvan granica Republike Hrvatske da bi se jedan predmet u kojem je, ponovit ću, sve bilo jasno i objavljeno, sve je bilo jasno i objavljeno da bi se taj predmet pomaknuo sa mrtve točke. Što će saborska opozicija napraviti da se raspišu prijevremeni izbori? Vama, osim apela, koliko mi je jasno, ne preostaje puno toga. Je. Sad recite vi, demantirajte me. Odluku o izvanrednim izborima mogu donijeti samo oni koji u jednom trenutku čine vladajuću većinu na način da kažu dosta je. Mi u ovome više ne želimo ili ne možemo sudjelovati. Znači, da bi vi donijeli odluku o raspisivanju izvanrednih izbora, za nju mora glasati najmanje 76 zastupnika u Hrvatskom saboru. Da oporba ima 76 zastupnika u Hrvatskom saboru, onda ona ne bi bila oporba, nego bi bila većina. Međutim, u ovom trenutku znamo koja je većina i znamo tko čini većinu. I svako od onih koji čini većinu mora će donijeti sam sa sobom, sam sa sobom odluku da li ovo na ovaj način treba ići dalje. Jer Hrvatska, u ovom trenutku ne funkcionira u mnogim segmentima. S obzirom na parlamentarnu većinu koju ima, odnosno s obzirom na koalicijske partnere, čini li se vama izgledno da će oni pomalo otpadati kako će se ova afera razvijati ili će ostati do kraja uz premijera Plenkovića, a to znači prije vremenih izbora neće biti? Što je izglednije po vama u ovom trenutku? S obzirom da mi se čini da su u ovu aferu, upleteni iz drugih političkih opcija koje čine vladajuću većinu. Bojim se da će se oni htjeti grčevito držati vlasti do kraja i na taj način se pokušati zaštititi. Jednoga dana, hoće li to biti prijevremeni ili redoviti izbori, to ne znamo. Postoji li mogućnost da na izbore izađe koalicija lijevih stranaka? SDP i možemo konkretno. O načinu izlaska na izbore odlučit ćemo kad za to dođe vrijeme. Razgovarat ćemo upravo sa tim strankama koje ste spomenuli, strankama građanskog centra i ljevice i donijet ćemo odluku koja će biti u tom trenutku najbolja za postizanje rezultata kojeg želimo. A to nije samo pobjeda na izborima, nego je puno važnije od pobjeda na izborima ono što nakon toga slijedi. Uh, imali ste žestoki sukop s mostom nedavno, tvrdili ste da paratiziraju na uh, smrti od covid -a. Što mislite, uh, biste li jednoga dana mogli s mostom surađivati u Saboru? Kako sada stvari stoje prema raspodjeli karata, a njih možemo doznati iz anketa, ni iz čeg drugog? Uh, oni će i danas sutra biti jezičac na toj vagi. Dva puta su išli sa HDZ-om, do sada nisu išli sa SDP-om. Prema istim tim rezultatima vi i možemo imati više od HDZ-a. A, biste li mogli jednog dana s Mostom? Ili ste vi a, izričito protiv da unatoč tome što ćete možda biti a, sa možemo u prilici a, da imate većinu, da kažete ne možemo nikako? Ne možemo nikako ili ne možemo nikako? Ne, zarez, možemo nikako. Dobro. Ono što je a, bitno kada govorimo o suradnji, treba razlikovati neke stvari koje se već i sada događaju. Parlamentarna suradnja oko stvari koje mogu ukupiti ljude bez obzira na nekakav njihov ideološki background je nužna i ona mora postojati u svakom parlamentu. Kada postoje određene inicijative koje nadilaze stranačke boje, koje nadilaze naše ideje o nekom partikularnom pitanju, onda o tome moramo raditi svi zajedno i to je nešto što mora postojati i dalje međutim teško mi je u nekim trenucima zamisliti kako bi to funkcioniralo kada ne bi mogli dobiti podršku za neke projekte koji su nama izuzetno važni jedan od njih je primjerice građanski odgoj jedan od njih je naša vizija poboljšanja i podizanja kvalitete hrvatskog obrazovanja dakle to su stvari oko kojih bi bilo jako teško u ovoj varijanti o kojoj vi govorite naći zajednički jezik i jesu to vrata, sve... Ajde, ajde, ovako da pokušam dobiti odgovor na pitanje jesu li vrata za možemo otkrinuta ili su potpuno zatvorena? Što se tiče možemo... Da. Mislim e, da pardon, ono možemo, to... mosta, mosta. Da, što se tiče vrata, vrata nikada ne smije biti potpuno zatvorena. Zato što, kao što sam rekao, postoje stvari oko kojih ćemo se morati moći dogovoriti. Morati moći dogovoriti kako bi osigurali funkcioniranje hrvatskog sustava. Reći ću vam samo jedan primjer. Da je HDZ bio svjestan koliko je potrebno osigurati konsenzus na početku covid krize. Onda bi on otvorio vrata svima koji sjede u hrvatskom saboru, u parlamentu, da neke odluke donesemo zajedno i da nakon toga svi zajedno isto objašnjavamo hrvatskim građanima kako bi osigurali da naš odgovor na covid krizu bude bolji. Kako bi recimo svi zajedno djelovali na tome kako da potaknemo veći broj naših sugrađanki i sugrađana da se cijepe i da na taj način zaštite i sebe i druge. Ali nije je I, to je primjer, da se u COVID i to je primjer i to je primjer gdje je uvijek nužno biti spreman imati otvorena vrata što se tiče covid potvrda covid potvrde su imale svoju svrhu način na koji su uvedene u hrvatskoj nije opet ću se vratiti na onaj primjer o kojem smo više puta govorili koji se odnosi na knjižnicu i kafić za jedno mjesto ti trebaju, za drugo ne. Nelogično. Potpuno nelogično. I one su umjesto da ispune svoju potvor, svoju svrhu, da malo smanjimo koncentraciju ljudi i širenje bolesti, i s druge strane da se dio ljudi time i potakne na cijepljenje, u stvari stvorile samo revolt. I one su u Hrvatskoj na način kako ih je HDZ uveo bile potpuno kontraproduktivne. Danas mi evidentno idemo barem u ovom trenutku i barem što se ovog vala tiče prema poboljšanju situacije. Iako, nemamo se zavaravati, mi smo ovaj tjedan imali velik broj mrtvih. To je na dnevnoj bazi 50 ljudi. 50 ljudi u Hrvatskoj umire od kojih jedan veliki broj ne bi umro da je odgovor države na situaciju u kojoj smo se našli bio bolji ali nažalost je u ovom trenutku mislim da covid potvrde na način kako su uvedene stvaraju tenzije u društvu i stvaraju više štete nego koristi mi u ovom trenutku moramo definirati stvari koje smo davno prije jedna vas, od njih trebala je... ih ukinuti pa to vam govorim sada u ovom obliku u ov... one su trebale biti uvedene ali ne u ovom obliku u kojem danas jesu dakle one u ovom obliku u su danas uvedene stvaraju tenzije i štetu stvaraju tenzije i štetu ne ispunjavaju svoju svrhu. Paket mjera za ublažavanje cijena energenata je ono o čemu se pričalo uh, osim uh, vašeg uzimanja naknada za odvojen život u srijedu, jer je li vlada predstavila u srijedu te mjere. I što se dogodilo u srijedu? Uh, pa skoro unisono je došla podrška HDZ-u, čak i od SDP-a, jedna od rijetkih stvari gdje je SDP podržao vladu, a to je paket uvođenja tih mjera. Ako se ne varam, vaš ekonomski strateg, ovaj Boris Lalovac, je rekao skoro je sve prihvaćeno što smo predložili. A, sjećate li se vi tako, nečeg, ovaj, tako neke situacije gdje je a, bila tako jedinstvena podrška vladinim mjerama? Pa možete se sjetiti i razdoblje dok ste vi bili na vlasti. Dakle, mi smo prije nekoliko tjedana izašli s našim paketom mjera. Vlada tu evidentno kasni. Kao i u brojnim drugim uh, situacijama, vlada ne poduzima korake kad je bilo potrebno. Još u desetom uh, mjesecu su uh, moje stranačke kolegice i kolege govorili o stvarima koje je potrebno poduzeti. Jedna od njih je primjerice bila plivajuća trošarina. Vlada se tada umjesto toga odlučila na zamrzavanje cijena energenata, a onda se dogodio efekt opruge. Zamrzneš, otpustiš, cijena skoči, pa kad ponovno zamrzavaš, moraš zamrznuti na višoj razini. Umjesto da se išlo logičnim putem a to je intervencija u fiskalnu politiku kroz trošarine kroz porez na dodanu vrijednost i tako dalje mi smo dali jedan sveobuhvatan paket mjera vlada je u velikom dijelu to za što smo se zalagali i prihvatila ne čudi jer je prijedlog kojeg smo uputili bio dobar i kad vlada nije imala Dobro, sloje, da je za, ste, za vaše druge prijedloge koje ste u prošlosti nudili mislili da su dobri ali nisu usvojeni ovo je u ovom trenutku nužno više nema vrdanja ovo je moralo biti napravljeno i ja ne mogu zamisliti ikoga da bi bio toliko lud da srlja glavom u zidi napravi štetu svojim građanima samo zato da ne prihvati nešto što je SDP predložio. Međutim, i u tome ostalo je dosta stvari o kojima treba razgovarati, a koje vlada za sada ne čini. Recimo, jedno pitanje na koje nemam odgovor je zašto te mjere koje su najavljene, već nisu upućene u saborsku proceduru, kako bi ih već ovaj tjedan raspravili i usvojili kako bi one mogle što prije stupiti na snagu. To mi nije jasno. Kao što mi nije jasno zašto će čekalo do sada. To ne mogu razumjeti i shvatiti, ali nekih stvari nema. Ovo su u pretežitom dijelu kratkoročne mjere. Međutim nama trebaju i neke sustavne. Jedna od onih koje smo predložili i koje smatramo da je u ovom trenutku nužna je promjena modela usklađivanja mirovina. To je vlada preskočila, a to je nešto o čemu treba razgovarati, mi smo prijedlog uputili u proceduru i očekujemo da će uskoro i to biti na stolu kako bi se osiguralo, a u ovom trenutku to nije slučaj. Da mirovine u vrijeme visoke inflacije barem prate cijenu inflacije. Eba, to je tu Mi sad imamo i taj drugi problem s mirovinama. On, je, on nije od jučera, ta je da je sve manje ljudi u ovoj e, zemlji. A, a ako se ne varam, 18 milijardi kuna iz budžeta ide za mirovine. Ko će sutra... I vama, i meni, ali ajde, ajmo reći da smo i vi i ja nebitni, da, da su bitni neki drugi ljudi koji, imaju, koji će imati puno manje mirovine. Ko će njima danas sutra uplaćivati 18 milijardi kuna ako nas ima 3 milijuna i 800, a prije a deset godina na nas je bilo 4200. zato sam rekao ovaj dio koji se odnosi na mirovine sada koji se odnosi na usklađenje je jedna nazovimo je tako srednjoročna mjera nama trebaju naravno i dugoročne mjere koje će brinuti ne samo o stabilnosti mirovinskog sustava nego i o stabilnosti zdravstvenog sustava a da bi oba ta dva sustava bila stabilna netko u ovoj zemlji mora raditi i privređivati kako bi se novac za njihovo funkcioniranje osigurao a takvih mjera od strane vlade nema. O, konkret, o konkretnim stvarima ako stignemo, dakle kad se govori o pitanju mirovina, ali ajde da vas pitam, Europska komisija za godinu dana je produžila rok za prijavu programa za obnovu. Je li to uspjeh Andreja Plenkovića ili kako to tumačite? Bilo je skepse u oporbenim redovima prije dva ili tri mjeseca, pogotovo na aktualnom satu kad je on izašao, ako se sjećam, iz Mosta. Ponajviše, ali i iz vaših redova. Je li to njegov uspjeh ili ja sam ga prije mjesec dana pitao hoće li se to dogoditi ili neće pitao sam ga da mi odgovori koliko će novca do šest mjeseca ove godine biti uh, iskorišteno za ono za što je fond za solidarnost uh, predviđen ali recimo to možemo nazvati uspjehom na razini učenika koji je čitavu godinu imao jedinicu i onda pri kraju godine dođe roditeljima i prikaže kao uspjeh činjenicu da će ga profesor još jednom pitati za dva. Dakle, to je uspjeh na toj razini. Činjenica je da je od zagrebačkog potresa prošlo gotovo dvije godine. I činjenica je da je ovaj novac već uvelike trebao biti u funkciji kako bi se određene, određene stvari počele vraćati u normalu. On je prije svega usmjeren ka tome da se javna infrastruktura obnovi od potresa dakle on je usmjeren tome da se poprave škole da se poprave javne zgrade da se poprave zdravstvene mm -hmm. ustanove a činjenica je da se to nije dogodilo i upravo zato što se to nije dogodilo mi smo morali tražiti produljenje roka ove godine da, dobro nevali... je da je rok produljen jer nećemo izgubiti novac ali si otvoreno moramo postaviti pitanje što ćemo napraviti da sljedeće godine u drugom mjesecu ne vodimo isti ovakav razgovor. Krenut ćemo s novim ministrom u te bitke, koliko vidimo. A spomenuli ste ovdje dvije godine. A, dvije godine je i mandata Zorana Milanovića. Kako biste ga ukratko ocijenili? Kao što je i ušao u kampanju da će biti predsjednik s karakterom, tako je ovo definitivno bio mandat sa karakterom. Mandat koji gotovo nikoga u Hrvatskoj nije ostavio ravnodušnim. Mandat koji na prvi pogled obilježavaju e, njegovi slikoviti e, opisi i slikoviti odgovori na pitanja. Ali isto tako mandat u kojem je napravio nekoliko važnih stvari, ja ću izdvojiti jednu od njih, a to je imenovanje predsjednika Vrhovnog suda gospodin Dobronić je ovim potezom, da ništa drugo nije napravio od kada je imenovan, ovim potezom gdje od sudaca traži informaciju o tome što rade sa strane osim sudačke dužnosti, pokazao da je potpuno svjestan što treba napraviti kako bi se osiguralo da naše pravosuđe bude bolje. I kada vidim koga napada, onda mi je potpuno jasno kako je pogodio upravo u osinje gnijezdo i u pravi problem. Dakle, taj recimo potez s čim niste... predsjednika Republike je nešto što je definitivno bio pun pogodak. S čim niste zadovoljni kod predsjednika Republike? Ono s čim, a mislim nisam zadovoljan je opet malo preoštra ja bih to napravio što drugačije. Li bite, uh, I ne, tako, zato što se što potrebiti ošte riječi pa oni koriste. Ne, za, ne za, e, upravo, e, upravo to. Dakle, onih koristi. A ja mislim da bi u određenim stvarima u političkoj komunikaciji možda ipak trebalo neke stvari reći na drugačiji način. I onda bi se puno više govorilo o sadržaju i o problemima na koje se ukazuje nego o stilu. Recimo kada imamo njegov odnos sa ministrom obrane gospodinom Banožićem. Prečesto, prečesto u drugi plan zbog njihovog osobnog sukoba padaju stvari o kojima predsjednik Republike govori, kao na primjer činjenica da nam je isporučeno dva helihoptera iz Sjedinjenih američkih država, a da mi nismo bili u stanju sagraditi hangar u kojem će ti helikopteri biti smješteni. Prečesto nam iz fokusa izlazi činjenica da mi, još uvijek nemamo objavljen i ova vlada ga ne želi objaviti ugovor o nabavci zrakoplova. Grčka je taj ugovor objavila. Iz tog ugovora se recimo mogu isključiti van stvari koje predstavljaju državnu tajnu ili koje bi bili pitanje nacionalne sigurnosti. I sam što zamjerate Zoranu Milanoviću? Upravo. upravo sam vam odgovorio. To što nije objavljen upravo? ugovor? Ne. To što zbog načina i stila na koji ulazi u sukobe dopušta da u drugi plan padnu problemi sadržaja kao što je ovaj o kojem sam sad govorio. Zanimljivo je kako vi u SDP-u niste, niste tu usamljeni, imate, da tako kažem, poslušnost prema autoritetima. A, to se vidi, na primjer, u Zorana Milanovića. Nakon što je, recimo, vratio glavašu odlikovanja i nakon što je primio osuđenog ratnog zločinca, rekao da će i drugog primiti kad izađe iz zatvora, vi ga i dalje bespogovorno slijedite. Kalkulirate u stvari kako je dobro da na Pantovčaku eto ima neko ko... A udara po HDZ-u. A da je to slučajno Kolinda Grabar-Kitarović napravila, pa ne bi bilo kraja vašim osudama. Niste dobro napravili pripremu za emisiju, jer sam konkretno za odlikovanja gospodinu Glavašu više puta rekao da to nije trebalo napraviti. I ponovit ću to sada. To nije trebalo napraviti. Nije. Točka. To nije bilo dobro što se napravilo. Isto tako, kada se postavilo pitanje Srebrenice, vrlo jasno sam rekao, genocid se ne može relativizirati. Obitelj, zec i tako dalje. Ali isto kao što ću govoriti o stvarima... Ali to je tako važna stvar. Ali isto Kako kao ne što... razumijete, to je tako važna stvar. Ako a, imamo a, primanje u predsjedničke dvore ljudi uh -huh. koji su osuđeni za zločine u ratu. I vi preko toga prijeđete, a to se očekuje od SDP-a, ne od domovinskog pokreta, nego od SDP-a. Vi preko toga prijeđete i kažete da, to ne valja. Idemo dalje, ali zato nam je Milanović dobar u ovome i ovome. E, može to tako? Naravno, za ono što ne valja, mora se reći da ne valja. I ja to činim. Za ono što je dobro, mora se reći da je dobro. I ja to isto tako činim. I to je ta razlika. Nema bez, bez pogovorne podrške, ali nema niti kritike za stvari koje kritizirati ne treba. Ono što je loše, treba otvoreno reći da je loše. Ono što je dobro, treba otvoreno reći da je dobro. Ali to je jedna ogromna razlika, prije ste spomenuli Kolindu Grabar-Kitarović. Niti Zoran Milanović dolazi na Iblerov trg po svoje mišljenje, niti mi idemo na Pantovčak po svoje. To je ta razlika. On je izabran od strane hrvatskih građana da bude predsjednik Republike. On je izabran da bude predsjednik Republike. I ono što u tom poslu predsjednik Republike radi dobro, ja ću i podržati. Ono što radi loše, neću. I to ću reći. Inicijativa predsjednika židovske općine Ognjena Krausa a, na stolu je već neko vrijeme da se izmjeni kazneni zakon i penalizira a, pozdrav za dom spremni. Kako po tom pitanju, a čuo sam da on sada traži i podršku u Saboru, stoji SDP. Hoćete li vi ići sa mogućom inicijativom za promjenu zakona? Ono što je ovdje bitno je da je to inicijativa židovske općine koju mi podržavamo, ali isto tako bitno da ovdje glavnu riječ moraju voditi predstavnici naroda koji su bili žrtve zločinačkog režima. Ono što u ovom slučaju se dogovori na razini naroda koji predstavljaju žrtve, židovski narod, romski narod, srpski narod, to je ono što mi kao politička stranka moramo podržati. Dakle, neupitno je. Kada to dođe u Sabor, mi ćemo to podržati, glasati ćemo za to. Ako bude potrebno da SDP bude predlagatelj, mi ćemo to isto učiniti, međutim u dogovoru sa predstavnicima konkretnih nacionalnih manjina i njihovih organizacija. Mislite li da će SDSS to napraviti? Oni su, oni su u Saboru predstavnici srpske nacionalne manjine. Ono što znam je da su sudjelovali na sastancima koje su organizirali predstavnici židovske zajednice i ono što znam je da će, barem su tako najavili, taj zakon podržati. Ko će ga u konačnici uputiti u proceduru, to vam u ovom trenutku ne mogu odgovoriti. Po vama, pravnik ste, kada i gdje bi bilo kažnjeno upotrebljavati za dom spremni? Ima li smisla da se takvo penaliziranje odnosi na najširi sloj građana, pa i one koji na Facebooku ostavljaju takve poruke? Na primjer. To je... Dobro ste Jel pola primijetili... države bi onda na taj način bilo kažnjeno, pa i Ivica Puljak. Dobro ste primijetili, zato što mora, postojati, mora tu postojati i kod onih koji provode kazneni progon ili prekršajni progon mora postojati trenutak u kojem će odlučiti kada se aktivira kazneni progon kada se aktivira prekršajni ali ono što je ovdje sporno je da je to kroz odluke ustavnog suda utvrđeno kao govor mržnje ali ja vas pitam konkretno pa reći ću vam ovako vi ste sada upotrijebili te riječi vas ne treba zbog toga procesuirati vas to ne treba procesuirati zato što ste ih upotrijebili u kontekstu koji sigurno nije govor mržnje. Ne treba ga na taj način kon, iskoristiti i sankcionirati kada to učini glumac u kazalištu. Ali kada nogometaš nakon utakmice uzme mikrofon i započne skandiranje, E onda treba sankcionirati. Dobro, da, bio... da na majici imam napisano za dom spremni, ne nosim je u emisiji, nego se šećem po ulicama Zagreba, Šta Mislim da bi policija da vas primijeti trebala u tom trenutku reagirati. Isto i ako imam četničke simbole na sebi. Također. U prijedlogu zakona o kojem se razgovara se navode i četničke simboli. Naravno, drug Tito tu ne spada po vama, tako? Ne. A, je li vam otegotna ova inicijativa koju je Viktor Gotovac pokrenuo dolaskom na čelno mjesto Zagrebačkog SDP-a da se vrati ime trga maršala Tito u Zagrebu? Jer mnogi će reći pa čak i oni kojima je to simpatično će reći, ma da, ali u sve probleme koje imamo, pustimo sad maršala tita. Građanski centar Ljevica, kada se to ime promijenilo, je reagirao i najavljeno je da će se to ime vratiti. To će se prije ili kasnije dogoditi. To je samo jedna u nizu stvari koju u Zagrebu treba promijeniti. Vjerovatno ne najvažnija i zato recimo mi je izuzetno drago prije ste spomenuli suradnju između nas i možemo da se ovih dana i tekako intenzivirali razgovori i rad na odluci o odvozu otpada u gradu Zagrebu i da zajedno radimo kako da ta odluka bude što je bolja moguća. Godinama se to guralo pod tepih i sad smo, kako to obično biva, došli pred zid da se stvari moraju raditi u zadnji čas jer neko nije imao političke volje, znanja ili hrabrosti to napraviti 2020. 2019. ili ranije. To su ključni problemi Grada Zagreba, a ovo je jedna od stvari koju treba napraviti. Reko rekao sam ovdje u emisiji dok smo razgovarali da bih volio da se pri kraju vratimo na neke važne probleme koji muče Hrvatsku, a esdepeu se prigovara da nema odgovora na te važne probleme. E sada ću vas ja pitati opet konkretno da kažete koje mjere i kako. Pa čak i da ste premijer biste poduzeli da se iseljavanje u ovoj mjeri iz Hrvatske zaustavi i da se prirodni priroštaj poveća. Ja znam da je to pitanje za milion dolara i da to nitko do sada u Hrvatskoj ovih 20 godina nije riješio od kad pada natalitet. Međutim, opozicija i vlast bi to trebala naravno, ali opozicija mora nuditi neke konkretne mjere. Koje su vaše konkretne mjere? Apsolutno i pravu ste. I pravu ste oko toga. Da bi znali odgovor na pitanje što napraviti vezano uz ljude koji seljavamo, iseljavaju, moramo prvo čuti njihove razloge zašto su otišli. Sada smo imali prilike dosta dobro ih saslušati kada je vlada krenula sa onom inicijativom za 200 tisuća kuna povratnicima. Unisono su rekli, pa to nije razlog zašto smo otišli. Razlog zašto su otišli je zato što Hrvatska država i Hrvatsko društvo ne funkcionira. Hrvatska država i Hrvatsko društvo ne funkcioniraju. Znači, mi se ne možemo baviti posljedicama kada govorimo o iseljavanju, moramo se baviti uzrocima. Ne funkcionira od državnog aparata pa nadalje. Dakle, reforma javne uprave, reforma teritorijalnog ustroja Republike Hrvatske od prevelikog broja županija pa nadalje. Pristup uslugama, reforma zdravstvenog i obrazovnog sustava. Kada one budu provedene i kada Hrvatska ne bude bila banana republika kao što proizlazi iz jučerašnjeg uhićenja kada je uhićen čovjek koji obnaša dužnost ministra. Prvi put nakon 20 godina je uhićen čovjek koja je na dužnosti ministra pa to nas svrstava u rang banana republika dakle kada ne budemo takva e onda ćemo moći govoriti o tome kako da neke ljude vratimo a druge koji se još nisu odlučili da odu da u tome zaustavimo dakle bez kompletnog remonta države nema borbe protiv iseljavanja dobro, ali ajde poručite tom građaninu. A jedan od takvih građana nas je javio, je li sad točno to što je izjavio ili netočno, ja to ne znam, ali a, poručite tom građaninu a, na vlastitom primjeru kakve on a, poučak može a, izvesti. Naime, on kaže... Na temelju ovoga što je napravio Peđa Grbin, oni samo potvrđuju da su gori od hdz -ovaca. Zašto su gori? Zašto, zato što su nam pokušali podvaliti da su bolji. A, I zbog toga treba otići iz Hrvatske. E što njemu možete poručiti? Na vlastitom primjeru. Prevario sam vas. Kako da znamo da u buduće nećeš? Kao što sam već rekao kad ste me pitali. Ništa od onog što sam radio nije bilo javno, nije bilo skriveno. Ono što sam napravio nije bilo nezakonito. Ali ja razumijem da to nije fer. I ja razumijem da ono što je bio propust je moja obveza ispraviti. Mislite da ispraviti. će taj odgovor zadovoljiti ovog građanina koji kaže prevarili ste nas jer ste u to, tvrdili da ste bolji od HDZ-a? U, u to ne mogu biti siguran. Uh -huh. Ali je moja obveza da pokušam napraviti ono što je u ovom trenutku u mojoj moći da ispravim. E to je to. Ispraviti stvari. Ispraviti stvari. I ne činiti greške u budućnosti. Hoćete li se, evo, ministar Horvat je otišao, hoćete li se pridružiti Mostovoj aferi, koji, Mostovoj, pa, pardon, inicijativi koji traži ostavku ministra Ćorića zbog upletenosti u aferu Kršpađane? Ono što je u ovom trenutku puno, puno šira ipak priča je da govorimo o tome treba li ova Vlada koja je opterećena čitavim nizom afera ostati ili ne. I zato sam jasno rekao i jučer i danas i ponovit ću. Ovo je trenutak kada se vraća mandat građanima i kada građani donose odluku. To znači odlazak i Čorića. Jer mi smo po ću prije nešto više od godinu dana i pokrenuli postupak opoziva gospodina Ćorića. Između ostaloga i zbog afere kršpađane i zbog afere Kršpađane. I naveli smo sve što se tamo dogodilo i naveli smo koja je to posljedica za građane ove zemlje, da zbog njegove afere i pogodovanja svi plaćaju skuplje račune za struju. To smo naveli tada, kod toga stojimo i sada. On je morao otići. Međutim, Plenković ga je branio. Plenković je stao iza njega, stao je iza njegovog postupanja i stao je iza svega onoga što to znači. Ja čisto sumnjam da bi on danas takvu svoju politiku promijenju. U krajnjoj liniji rekao je to u srijedu na trepavice da se postavite ja nikoga neću razriješiti. Ja se na trepavice ne mogu postaviti, međutim u međuvremenu je jedan ministar razriješen. Sada se postavlja pitanje i Ćorića. Ćorić ne može obnašati dužnost ministra. Zašto? Ne samo zato što je opterećen aferama. On nije sposoban. On taj posao ne radi dobro. Hvala Mi vam... imamo štetu zbog toga. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, u ovoj 55 minuta bilo je to sve. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja.